I po kiši i po snijegu nogomet ne poznaje prepreke, no ipak je lakše trenirati u zatvorenom i toplom prostoru. Pa puno mi znači zato što ćemo moći tu više trenirati, zabavljati se sa prijateljima, moći ćemo napredovati, puno mi znači uglavnom. Koliko voliš nogomet? Pa, cijelim životom. Područna škola broji 88 učenika. Dobili smo novu sportsku kvalitetno opremljenu dvoranu koja će služiti prije svega za nastavu tjelesne i zdravstvene kulture za učenike područne škole, a onda i za sve klubove i kada epidemiološke mjere budu dopustile normalno i za rekreativce. 5 milijuna kuna vrijedan projekat i ovaj objekat u kojem se nalazimo, sportska dvorana koja je potrebita za normalno provođenje školske nastave, naravno tjelesnog odgoja. Osječko-baranjska županija apsolutno promišlja na način da sve općine, sva mjesta koje imaju potrebe za to imaju sportske dvorane, imaju nove sportske dvorane, velike sportske dvorane i to smo protekle 4 godine radili. Ova je godina što se investicija tiče, kažu u općini, bila najjača u povijesti. Možemo se pohvaliti da smo završili, odnosno da je kanalizacijska mreža za naselja Marijanci i Kunišinci puštena u funkciju, da smo otvorili reciklažno dvorište, da smo završili evo ovdje u centru rekonstrukciju i dogradnju vatrogasnog doma. S radom uskoro kreću i vrtište Društveni dom u Črnkovcima. U povodu dana općine danas je održana i svečana sjednica.